Kupreški radio. Vijesti. Poštovanje, cijenjeni slušatelji, u vijestima poslušajte. U nedjelju na planini Ljubuši sveta misa za pobijene duvnjake u Paklinama 1944. Elektroprivreda BiH na polugodištu u gubitku gotovo 25 milijuna maraka. Djevojka pretučena u hercegovačkom hotelu zadobila teške tjelesne ozljede. Veleposlanstvo SAD-a, Federacija BiH postigla važan napredak donošenjem seta energetskih zakona. Švercao 160 kg arome za nargilu preko granice. U nedjelju 6. kolovoza 2023. godine kod spomen obilježja u Paklinama na planini Ljubuši bit će slavljena sveta misa za 18 žitelja Vedašića i Letke koje su u lipnju 1944. godine zvjerski mučili i pogubili partizanski zlotvori. Misno slavlje počinje u 16 sati. Pozivamo sve vjernike koji su u mogućnosti da se u nedjelju upute na mjesto stradanja i zajedno pomolimo za ove mučenike. Javno poduzeće Elektroprivreda BiH Sarajevo ostvarila je u prvom polugodištu 2023. godine neto gubitak od 24,48 milijuna maraka, pokazuje objavljeno financijsko izvješće. Financijski rezultat značajno je pogoršan u odnosu na isto razdoblje lani, kada je ostvarena dobit od 219.400 maraka. Tvrtka je imala ukupan prihod od 593,3 milijuna maraka, što je oko 7,7% manje nego godinu ranije, kada je ostvareno 643,1 milijun maraka. Ukupni rashod bio je 617,7 milijuna maraka i manji je 4% nego u istom periodu 2022. godine. Tvrtka ima 3967 zaposlenih. U utorak u 20 sati i 50 minuta DK iz Jablanice prijavila je policijskoj stanici Jablanica da je u hotelu Jablanica njezinu kćerku EK 1995. godište fizički napao i nanio joj vidne ozljede Ađ 1979. godište. Isti je priveden i zadržan u prostorijama za zadržavanje. Dežurni liječnik Sveučilišne kliničke bolnice Mostar obavijestio je PU Mostar da je EK zadobila teške tjelesne ozljede. S događajem je upoznat nadležni tužitelj i poduzete su sve potrebne mjere. Priopćeno iz MUP-a Hercegovačko-neretvanske županije. Veleposlanstvo SAD-a u BiH ocijenilo je da Federacija BiH postigla važan napredak donošenjem seta energetskih zakona koji, kako su naveli, potrošačima daju izbor, smanjuju troškove za poduzeća i pomažu entitetu da prijeđe na moderan, čist energetski sektor. Uskoro će na snagu stupiti Zakon o energetici i reguliranju energetskih djelatnosti
pogodnosti i Zakon o električnoj energiji koji će građanima omogućiti da se udruže u energetske zajednice i uštede novac. Sjedinjene države su kroz svoju energetsku politiku izravno podržale ove zakone zajedno s ministarstvom, elektroenergetskim kompanijama i regulatornom komisijom. Radujemo se brzoj reakciji parlamenta Federacije BiH na finalizaciji Zakona o obnovljivim izvorima energije i efikasnoj kogeneraciji, čime bi se kroz pojednostavljene procedure za izgradnju manjih elektrana omogućile pune pogodnosti za građane da postanu proizvođači električne energije koji koriste obnovljive izvore energije, naveli su iz veleposlanstva SAD-a. Pripadnici granične policije BiH 31. srpnja 2023. godine otkrili su 160 kg arome za nargilu koju je u putničkom motornom vozilu Škoda nacionalnih oznaka Republike Srbije prevozio AR 1977. godište, državljanin Republike Srbije. Uočen je prilikom nadzora državne granice u mjestu Dobrun na području općine Višegrad i nije posjedovao nikakvu dokumentaciju o porijeklu robe. Tržišna vrijednost otkrivene arome za nargilu procjenjuje se blizu 40.000 maraka. O događaju je obaviješten dežurni tužitelj tužiteljstva BiH, prema čijem je nalogu predmet ustupljen Upravi za neizravno oporezivanje BiH, navodi se u priopćenju granične policije BiH. Slušali ste vijesti Kupreškog radija.